I ovim istraživanjem htjeli smo dokazati da u biti sudionici Do Motiona su poseban tržišni segment koji zahtjeva posebnu pažnju u kreiranju turističke politike destinacije s obzirom na njihove socioekonomske i okolišne učinke na destinaciju. Vidimo i ekonomske učinke kroz potrošnju. Usporedili smo Britanca, sudionika Do Motiona i Britanca koji nam dolazi ljeti, koji je stariji u odnosu na sudionika Do Motiona. Oba dvije skupine su dobro stojeći. Međutim, potrošnja ovoga u predsezoni je viša, iznosi 180 eura, dok ova prosječna iznosi negdje oko 170 eura tijekom sezone. Tako da mislim da zaista zahtjeva posebnu pažnju i posebno mjesto u daljem planiranju turizma destinacije. Ponosno možemo reći da smo jedna od 20 manifestacija u Hrvatskoj koja je dobila poticaj iz Europske unije. Mi smo nedavno dobili pozitivan odgovor. 290.300 eura će se dodijeliti Do Motionu kao projekt, odnosno Dubrovačkom savezu športova kao nositelju za promicanje volontiranja, za edukaciju volontera sa šest znači europskih partnera koji nam dolaze iz Turske, iz Italije, iz Belgije, Poljske, Švedske i Bugarske, tako da smo disperzirali Do Motion opet, odnosno Dubrovnik na neka tržišta, na nešto novo gdje ćemo opet imati visibility, odnosno vidljivost grada kao turističke i sportske destinacije. Mislim da je to jako, jako dobar korak prema naprijed. Ovakvi projekti u sportu i rekreaciju rade na produženje sezone, odnosno nama pomažu pomaknuti i produžiti sezonu što je više moguće i upravo evo Do Motion koji se odvija u travnju, samim krajem travnja, pomaže i u tom segmentu.